Cilj je prema procesu puno manje bitan, jer život je putovanje, a ne destinacija. I zato u tom procesu je jako bitno da ostanemo ljudi i kad se pozivamo na ljudske vrijednosti, onda budimo malo ponizniji. Bili kršćani, vjernici, religiozni ili ne, nemojmo tako. Jeste li vi posjetili u zatvoru čovjeka koji vas je za ruku doveo u politiku i ugurao u HDZ 97. i 98. godine, u koji nikada ne biste ni primirisali da niste radili u njegovom kabinetu? Jeste se pitali za Božić ili kriv baš za sve, ili za dio, ili možda za više od onoga što mu se stavlja na teret? Nemojte mi vi govoriti o ljudskim vrijednostima. A opet govorite o čemu hoćete, to je vaše pravo. Dakle, demokracija je, ponovit ću opet, jedino što nam ostaje. Ona je moguća zato što čovjek ima temeljni osjećaj za pravdu, ali upravo zato što je toliko sklon nepravdi i lažima, je nužna. Inače bismo nestali. I nakon ovakvih rasprava ostaje samo nada da će ljudi, građani, koji eto ne razgovaraju o digitalnoj ekonomiji i o proračunskim deficitama i o bankarskoj uniji, nego razgovaraju o tome imaju li posla, kako je završila utakmica, hoće imati za otići na more, ne? Rijetko se služim ovakvim patetičnim parabolama, ali sad moram. Oni ne razgovaraju o digitalnoj agendi, u kojoj ih jedino zanima koliko će biti cijena impulsa i cijena roaminga ako skupe novaca da odu preko granice dva dana na skijanje. Baš me zanima o čemu, recimo, u Češkoj građani razgovaraju. Vjerojatno o bankarskoj uniji, ne? Dakle, mi smo krivi zbog toga, ili vladajuća stranka, vladajuća većina je kriva zbog toga što se u javnosti odjekuju ono žustri tonovi rasprave o dnevnim redovima Europskog vijeća. Pa ne odjekuju ni u Berlinu. U Bundestagu ne odjekuju. Ljudi se bave svojim dnevnim problemima. I to je tako. Dakle, samo nada da ovo gleda dovoljan broj ljudi, da uspijevaju biti koncentrirani, da slušaju i da se provlače kroz sve ove klance i tjesnace, manipulacije, neistine, nemorala i da će na kraju donijeti pravu odluku. Poštujte Hrvatsku, smiju nam se, ne radi ovih smiješnih zakona, nego radi odnosa koje imamo same prema sebi. I to prema ljudima kojima se vi svetite, svetite im se jer imate komplekse, ili sluganstva ljudima koji su sada po teškim optužnicama, ili rada u kampanji, na čelu kampanja ljudi koji su veći ljevičari od mene, koji su pričali viceve o Franji Tuđmanu, ili toga da su radili kao evidentičari u socijalističkoj omladini, a kasnije bili ministri financija. To su sve kompleksi. Zaista narod kada kaže da se svatko češe tamo gdje ga najviše svrbi, nisu sve narodne poslovice mudre. Ovo je, svatko se češe tamo gdje ga najviše svrbi. Svi smo mi rezultat nečega što se ranije događalo. I ja isto. Pitanje je samo koliko je to dobro, a koliko je to loše u svojoj naravi i u svojoj biti. Prema tome, pustimo ljude da sami zaključe. Ja nikada ne govorim u ime ljudi. Ljudi pitaju, ljudi misle, ljudi osjećaju. Ej, ne znam. Nisam toliko introspektivan, nemam tu moć. Nadam se samo da će ljudi shvatiti, da će slušati, da imaju vremena da slušaju i da ih se neće dobiti na galamu. E sad, jednom se uspjelo, 2003. godine. Hoće li uspjeti i sada? Moguće je. Dakle, da ljudi ponovno nasjednu na galamu i na manipulacije onih koji u ciklusima od 8 godina pustoše Hrvatsku, oči i dušu je vade i onda na kraju opet pobjede i rade po istom. I to je moguće. Moja misija, ne vjerska misija, naša misija je da to omogućimo da se ne dogodi. Ne da spriječimo, nego naprosto da budemo bolji od toga. To nije lako. Jer to su bespuća demokracije. A vi sad po svom. Zahvaljujem. Replikom ustaje na ovo izlaganje najprije Gordan Jandroković. Izvolite. Pa hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče Sabora. Što sad kazati? Ja sam vam pružio ruku, gospodine predsjedniče Vlade, u ime Kluba zastupnika HDZ-a. I u svojoj raspravi bio sam kritičan, ali ni u jednom trenutku nisam uvrijedio ni jednoga od vas. Govorio sam o politici. Vi ste uzvratili na vrlo ružan, osoban način. To doživljavam tako da nemate argumenata za ono što sam vam govorio. I onda iznosite, što je najgore, neistine. Niko mene nije doveo za ruku. Ja sam došao u HDZ sa jednim projektom
koji je predstavljen tadašnjem predsjedniku vlade, ali ja se to neću vama valjda pravdati. Tu ima svjedoka od gospodina Šeksa pa nadalje koji su bili, koji znaju kakav je moj politički put. A vi ste danas zloupotrijebili temu svoga izvješća sa Europskog vijeća kako biste vrijeđali saborskog zastupnika koji je govorio o nečem što se vama nije svidjelo. Iznijeli ste čitav niz optužbi na ljude, prema ljudima koji nisu ovdje. Ne razumijem vaše motive. Ne razumijem zašto prosipate mržnju. Ne razumijem zašto jednu temu kao što je izvješće sa sastanaka Europskog vijeća pretvarate u govor koji će ponovo hrvatske medije natjerati da govore da smo i današnju raspravu o europskim vrijednostima pretvorili u međusobno optuživanje i vrijeđanje. Pa sada mi je jasno. U pravu su oni koji govore da je jedini razlog, jedini smisao vašeg političkog djelovanja, vaš osobni rating, vaš osobni PR, vaš osobni imidž. Briga vas je za hrvatske građane. Opće vam nije stalo. Ako ste i današnju temu iskoristili da biste je prebacili na međusobno optuživanje, čak niste govorili ni o svjetonazorskim razlikama, govorili ste kao ulični huligan. Ali to je vaše pravo. Kolega Jandrokoviću. I tako se ponašajte. Što i očekivati od jednog nesposobnog skoro. Kolega Jandrokoviću, zbog toga što ste premijera nazvali uličnim huliganom, ja vam izričem opomenu. A sad odgovor na repliku, premijer Milanović. Ne, oprostite, nije, to je metafora. Mislim, cijeli jezik je u razvoju sazdan od metafora. Nekima su naravno prekomplicirane koncepcijski, pa se s njima ne znaju služiti, ali vi ste odlučili. To je metafora, dakle, rekao je kao. Nije rekao da sam ulični huligan, nego da razgovaram kao ulični huligan, ali tu je bio u krivu. Ja sam, naime, vrlo direktan i nisam izrekao ništa što nije potpuno istina, a važno je. Pa vi recite meni. Ja želim da se zna u stvari o meni. Koje su važne za moj javni, za politički rad. Ne zanima me vaš privatni život. Politički rad, to su važne stvari. I vaših ljudi koji sjede kraj vas. Šta su radili prije 10 godina? Zato što sada govorite. Govorite, razumijete, imate light motive. Dakle, pokušavate stvoriti jedan dojam. Neiskreni ste i ne govorite istinu. I to je bit cijele priče. Dakle, mi moramo odgovarati za svoje riječi i za svoja djela. Jer iza naših riječi će netko biti potaknut na nekakva djela. To je bit cijele priče. Dakle, nema tu uvreda. Vi recite, nije istina. Vi ste došli s projektom 97. godine, sa drugog kata ministarstva na prvi. Kojim projektom? Projektom da se ugnjezdite u kabinet. I to je legitimno. To je legitimno, to nije kažnjivo. Ali ljudi to moraju znati. Koji je moj put sa svim stramputicama i greškama koje sam imao, koji je vaš, koji je od vašeg predsjednika stranke, koji je od ministra financija, jer to su ljudi koji uvijek imaju lijepe savjete, svjetonazorske. Što se tiče svjetonazora, moj stav je da ga vi nemate. To ne znači da ste, da je to kažnjivo, da naprosto ga nemate, vi nemate svjetonazor. Vaš svjetonazor je oportunistički. I ljudi tako funkcioniraju kroz život. I građani će ocijeniti žele li da ih vode takvi ljudi ili žele da ih vode ljudi koji će im reći neke stvari i direktnije. Jer istina nije put do uspjeha ni u poslu ni u politici. To je prepreka. Treba je preći. To je najteže. Sad imamo prijavljenu povredu poslovnika. Kolega Jandroković, izvolite. Hvala lijepo. Povrijeđen je članak 238. jer predsjednik vlade iznosi stvari koje nisu točne, koje nisu istinite, time odstupa od pravila koja vrijede u ovom visokom domu. Dakle, prvo, on ne može znati da li ja imam svjetonazor ili nemam. Prvo, to on nema nitko pravo suditi o drugome i o njegovom svjetonazoru. To je prva stvar. Dakle, to je vrlo uvredljivo. Ja ne znam da li je to vama uvredljivo ili nije, meni je, jer ja imam vrlo snažan svjetonazor i uvijek sam se za njega zalagao i borio. To je prva stvar. Druga stvar, on potpuno neistinito iznosi činjenice o mom karijernom putu i nema na to pravo. Kolega Jandrokoviću. Dajte da završim, evo još jednu rečenicu. Pa da, zloupotrebljavate poslovnik. Pa ne zloupotrebljavam, jer sam doveden sam u jednu vrlo neugodnu situaciju zbog čovjeka koji vlastite neuspjehe toliko kolega frustrira zbog vlastitih neuspjeha, nastoji sada prebaciti na druge, tako da ih vrijeđa, tako da se služi neistinima. Kolega, i to je moje pravo i ja sam kolega, to kolega hvala Jandroković. Vam lijepo, neću. Kolega Jandrokoviću, najprije nije povrijeđen poslovnik 238, jer nema takvog članka u našem poslovniku koji bi sprečavao da bilo ko govori neistinu. Takvog članka naprosto nema.
I molim vas, to sam već rekao, čak i ako ste vi uvjereni da je premijer rekao nešto neistinito. Naprosto nema takvog članka. I sad ću ponoviti nešto što sam već toliko puta rekao. Molim vas, budite ljubazni, držimo se poslovnika. Nije poslovnik svaki puta povrijeđen kad neko nešto kaže o HDZ-u što se HDZ-u ne sviđa. Molim vas, budite toliko strpljivi. Znači, nema povrede poslovnika.